Svi znaju tko je Nikola Tesla, ali gotovo nitko ne zna odakle je zapravo krenuo. Prije Amerike, prije Edisona, prije struje koja je osvijetlila svijet, bio je jedan dječak iz Like. Rođen u Oluji, odrastao u siromaštvu, progonjen vizijama koje nitko nije razumio. Ovo je priča koju škole ne ispričaju. Priča o geniju koji je došao iz ničega. Lika, sredina 19. stoljeća. Kameni kraj u srcu vojne krajine, odrezan od ostatka svijeta. Na jednog liječnika dolazilo je 20.000 ljudi. Djeca su umirala od gladi i zaraza. Život je bio borba za golo preživljavanje. Ljudi su živjeli u kućnim zadrugama. Čitave obitelji pod jednim krovom. Kamene kuće, zemljani podovi, jedna vatra za sve. Zime su bile nemilosrdne. Vjetar je urlao kroz škrape u kamenu. Hrana je bila oskudna. Svaki dan bio je borba s prirodom. I upravo tu, u tom zaboravljenom kutku Europe, rodio se čovjek koji će promijeniti način na koji cijeli svijet živi. 10. srpnja 1856. Smiljan, selo od 200 duša, okruženo brdima i tišinom. Točno u ponoć, usred oluje s grmljavinom, u kući pravoslavnog svećenika, rodio se dječak. Babica je rekla, ovo dijete će biti dijete tame. Ali majka je odgovorila se, ne, bit će dijete svjetla. I nazvala ga Nikola, po djedu, ime koje će jednoga dana poznavati cijeli svijet. Otac Milutin, svećenik, pjesnik, čovjek koji je govorio 12 jezika, želio je da i Nikola postane svećenik. Majka Đuka, nepismena, ali genijalnog uma, sama je izrađivala alate, tkala, gradila. Od nje je Nikola naslijedio dar za izumiteljstvo. Nikola je imao 3 sestre, Anđelinu, Milku i Maricu, i starijeg brata Danu, kojeg su svi smatrali genijem obitelji. Već kao dijete Nikola je bio drugačiji, vidio je stvari koje drugi nisu, bljeskove svjetla koji su mu zamagljivali pogled. Kada bi čuo neku riječ, slika bi mu se pojavila pred očima, tako živa da nije mogao razlikovati stvarnost od mašte. Noću, prije spavanja, vidio bi uzorke, linije, boje, geometrijske oblike koji su se micali pred njim u tami. Roditelji su mislili da je bolestan, liječnici nisu imali objašnjenje, ali Tesla je znao, njegov mozak jednostavno radi drugačije. Već s 5 godina napravio je svoj prvi izum, mali vodeni kotač bez lopatica. Stavio ga je u potok i gledao kako se okreće. Hvatio je đune i pokušao ih upregnuti da lete. Lovio žabe i gradio naprave od granja. Smiljan je bio njegova prva laboratorija. Ali ključni trenutak došao je jedne zimske večeri. Nikola je sjedio uz vatru sa svojim najboljim prijateljem, crnim mačkom po imenu Mačak. Dok ga je mazio po leđima, dlaka je zasvijetlila. Iskre su pucketale pod dječjim prstima. Cijela soba se ispunila bljeskovima. Otac mu je rekao da je to samo elektricitet, ali za malog Nikolu to je bio dokaz da je priroda puna nevidljivih sila. Tesla je kasnije napisao, pitao sam se, što je električna energija? Je li priroda divovska mačka? I tko joj miluje leđa? U tom trenutku, u kamenom selu na kraju svijeta, rodila se iskra koja će jednoga dana osvijetliti cijeli planet. Dane Tesla, stariji brat, sve što su roditelji poželjeli u sinu, pametan, snažan, siguran u sebe, zvijezda obitelji. A Nikola je bio onaj tihi, čudni dječak koji je razgovarao sam sa sobom i vidio bljeskove u mraku. Jednog dana obiteljski konj izbacio je Danu. Nikola je bio tamo. Gledao je sve. Imao je samo 7 godina. Dane je umro od ozljeda. Obitelj je bila uništena. Majka se zatvorila u sebe. Otac je šutio danima. A mali Nikola osjećao je nešto najgore od svega. Krivnju. Jer nije bio Dane. Jer je on preživio, a bolji brat nije. Odrastao je u sjeni mrtvog brata. Svaki uspjeh pojačavao je bol roditelja. Tesla je pisao, morao sam biti dvostruko dobar da budem primijećen. Obitelj se preselila u Gospić, Nikola je krenuo u školu i odmah se pokazao potpuno drugačijim od svih. Računao je složene zadatke u glavi brže od profesora. Množio troznamenkaste brojeve bez papira. Profesori su mislili da vara. Ali Nikola nije varao.
On je jednostavno vidio brojeve pred sobom, kao da su napisani u zraku. Njegov mozak bio je drugačiji stroj. Sa 14 godina otišao je u Karlovac, u višu realnu gimnaziju, sam daleko od obitelji, dječak s planine u velikom gradu. Živio je kod tetke, slabo je jeo, novca jedva da je bilo, ali gladan znanja nije mogao prestati učiti. Tu je prvi put vidio demonstraciju elektriciteta. Profesor fizike pokrenuo je stroj i iskre su zasvijetlile. Tesli je stalo srce. Program od 4 godine završio je za 3, s najboljim ocjenama. Sa 17 godina bio je spreman za sve, ali sudbina je imala drugačiji plan. Vratio se kući u Gospić i odmah obolio od kolere, bolest koja je tada kosila tisuće po cijeloj Europi. 9 mjeseci ležao je u krevetu, između života i smrti. Vatra mu je gutala tijelo, jedva je disao. Liječnici su odustali, obitelj se pripremala za pogreb. 17-godišnji Nikola gledao je smrt u oči. Tada je u trenucima delirija šapnuo ocu: ako preživim, moram studirati inženjerstvo. Ne svećenstvo, inženjerstvo. Otac Milutin, koji je cijeli život sanjao da mu sin postane svećenik, progutao je ponos i obećao. I Nikola je preživio. Kao da mu je samo to obećanje dalo snagu da se vrati iz mrtvih. Nakon oporavka čekala ga je nova prijetnja. Obvezni vojni rok u Austro-Ugarskoj. 3 godine u vojsci, 3 izgubljene godine. Otac je donio odluku i poslao je Nikolu u planine Like, da se sakrije, da pobjegne od regruta. Gotovo godinu dana Tesla je lutao planinama oko Gračaca, spavao u šumama, lovio, čitao knjige pod otvorenim nebom. Kasnije je rekao: te planine su me ojačale, i duhom i tijelom, priroda mi je bila učiteljica. 1875. Graz Austrija. Nikola Tesla konačno stoji pred Politehničkom školom, konačno u svom elementu. Prve godine učio je kao opsjednut, dolazio prvi, odlazio zadnji. Profesori su bili zapanjeni, nikada nisu vidjeli takvog studenta. Na predavanjima profesora Pöšla vidio je istosmjerni motor u radu. Iskre su pucale na komutatoru. I dok su svi bili impresionirani, Tesla je vidio grešku. Predložio je motor bez komutatora. Profesor ga je ismijao pred svima. Rekao mu je: to je perpetuum mobile, nemoguće. Ali neuspjeh na fakultetu nije došao od fizike, već od kartaških stolova. Tesla je otkrio kockanje i postao ovisan. Izgubio je stipendiju, prokockao sav novac, izgubio pravo studiranja. Obitelji se više nije javljao od srama. Preselio se u Maribor, radio kao crtač za 60 forinti mjesečno, genij s vizijom koji crta tuđe nacrte za siću. Otac ga je pronašao, doveo ga kući i uspio mu srediti posao u Budimpešti, u telefonskoj centrali. Ali u Budimpešti umjesto oporavka došao je slom. Živčani, potpuni. Tesla je čuo zvukove koje nitko drugi nije čuo. Tikanje sata u susjednoj sobi osjećao je kao udarce čekića. Koraci prolaznika na ulici tresli su mu cijelo tijelo. Liječnici su rekli da neće preživjeti. Opet, po drugi put u životu, Tesla je stajao na rubu smrti. Ali preživio je i polako se oporavio. Prijatelj Antal Šigeti izvlačio ga je na šetnje u gradski park, korak po korak. Jednog veljačkog dana 1882. šetali su parkom pri zalasku sunca. Tesla je recitirao Goethea i tada, kao grom, vizija. Vidio je rotirajuće magnetsko polje. Cijeli motor, savršen, okreće se u njegovoj glavi. Zgrabio je štap i nacrtao šemu u pijesku parka. Tesla je dobio posao u Edisonovoj europskoj tvrtki Continental Edison u Parizu. Popravljao je generatore po cijeloj Europi. Poslali su ga u Strasburg popraviti rasvjetni sustav koji je eksplodirao na otvaranju. Tesla je riješio problem u rekordnom roku. Ali u slobodno vrijeme radio je na nečem što ga je opsjedalo godinama, prvom radnom modelu motora na izmjeničnu struju. I uspio je. Motor je proradio. Okretao se, tiho, bez iskri, bez komutatora. Točno onako kako je profesor Pöšl rekao da je nemoguće. Pokušao je uvjeriti poslovne ljude da ulažu u njegovu ideju. Nitko ga nije htio slušati. Europa nije bila spremna za izmjeničnu struju. Vratio se u Pariz.
Obećali su mu nagradu od $25.000 za popravke. Nikada nije dobio ni cent. Razočaran, donio je najvažniju odluku života. 6. lipnja 1884. Tesla kupuje kartu za parobrod Saturnija, odredište New York. S 4 centa u džepu, knjigom poezije, nacrtima letećeg stroja i jednom preporukom od šefa koji je napisao: poznajem samo 2 velika čovjeka. Vi ste jedan od njih. Na putu do luke pokraden mu je kofer, izgubio je gotovo sve, ali Tesla se ukrcao na brod, jer natrag više nije bilo puta. Putovanje je trajalo 9 dana. Brod je bio prepun. Tesla gotovo nije jeo, ali u glavi motor se okretao neprestano. Iza sebe ostavljao je sve. Smiljan Gospić, majčine ruke, očev glas, bratov grob i planine like koje su ga stvorile. Nije ponio ni novac, ni veze, ni ime koje itko poznaje. Ponio je samo ono što mu nitko nije mogao oduzeti. Koji vidi budućnost. 15. lipnja 1884. brod pristaje u New York. Tesla je imao 27 godina. Dječak rođen u Oluji u kamenom selu od 200 duša, u najsiromašnijem kraju Europe, upravo je stigao u zemlju koja će ga promijeniti i koju će on promijeniti zauvijek. Ono što je slijedilo, svi znaju. Rat struja s Edisonom, Niagara, radio, rentgenske zrake, 100 patenata. Ali ovu priču prije priče, gotovo nitko ne poznaje. Priču o dječaku koji je morao preživjeti liku da bi mogao osvijetliti svijet. Bez Đukinih ruku ne bi bilo izumitelja. Bez Milutinova obećanja jer ne bi bilo inženjera. Bez Like ne bi bilo Tesle. Ako ti se svidjela ova priča, pretplati se na kanal, jer ovo je tek početak. Tesla u Americi dolazi uskoro.